To je za sad sređeno. Jel vas boli? To je zbog inekcije. Ali kad popusti, zato ćete mi uzimati ove. 3 dnevno, ne više. Jake su. I nema ih na recept, pa molim da nemojte me cinkat, okej? Okej. Jel vam se vrti? Jel vam mučno? Ne. To je super, to znači da nema potresa mozga. I čim ta oteklina splasne, to ćemo sanirat mostom. Platit ćete mi samo materijal, čisto prijateljski, po nabavnoj cijeni. Hvala. Nema na čemu. Mi Vrtovčani se moramo pomagati, ne? Ali nemojte me ni za to cinkat, da mi posao ne propadne. Volim kad se sve dogovorimo. Napravit ćete mi ortopan i za 2 do 3 dana dođete na kontrolu. Ne, sad se malo odmorite, opustite. Imam ja još tamo papirologije neke. Evo ga. Jesu vam se djeca preplašila? Marta je vani, pa ne zna. A Martin je stalno za kompjuterom. I moji su stalno online. Moraš ih tjerati da izađu van na zrak. Ili podmitite. A gdje vam je muž? Doma je. Kako to da vas nije dopratio? A pa htio je Branko doći, ali ja sam rekla da ne treba. Aha. A imate mobitel kod sebe? Da. Pa evo, već sat vremena ste ovdje, nije ni nazvao da pita kako ste. Vesna, ajde, bit ću sasvim otvoren. A nadam se i vi. Čini mi se kao da nešto skrivate ili nekoga štitite. Ne razumijem. Dakle, slagali ste veš u ormar. Da. I zaboravili ste da su vrata od ormara otvorena. Da. I udarili ste se u njih. Tako je. A ova masnica s druge strane? Priča se da Branko pije. Mislim, ne želim zabadat nos tamo gdje mi nije mjesto, ali moram vas upozoriti da ako dođe do nasilnog izbijanja zuba, ja sam to dužan prijaviti policiji. Ma zašto policiji? Pa nema razloga za to. Ajmo hipotetsko jedno pitanje. Kad bi ja sad pozvao policiju, i vi i Branko bi se držali te priče oko ormara. Ako dođe policija... A Vesna, ne bojte se, ajde. Udarila sam se u ormar. Okej. Žao mi je što sam vas uznemirio, ali hoću da znate jednu stvar, i to nije hipotetski. Ako vam bilo što treba u životu, kad god imate nekakav problem, slobodno dođite meni, evo, barem da porazgovaram. A ja vam obećajem da ću vam i pomoći, s policijom ili bez nje, okej? Okej. Možete sami? Mogu. Nemojte tabletice zaboraviti. Da. Hvala vam na svemu. Čuvajte se. Prvu jutarnju sem pusicu ti dal, kad se zrušil celi svet. U toj sekundi ja sam znao da je v tvojim rukama dobro mesto za umret. Nek nas najdeju zagrljene u snu, pa nek babe klafraju. Udana je bila, on je volel pit, sad su skupa prešli vrit. Nek se nebo zruši, nek se vode digneju, ja bom tu, gde si ti, ja bom tu. Jer te nosim v duši, pa nek babe klafraju, ja bom tu, gde si ti, ja bom tu. Nek se nebo zruši, nek se vode digneju, ja bom tu, gdje si ti, ja bom tu. Jer te nosim v duši, pa nek babe klafraju, ja bom tu, gdje si ti, ja bom tu. Alma poslala po mene, a ja još nije gotova. A stvari se u kombiju, a dečki su po satu, kaže mama. Ma i onak ih ja plaćam, a Vrtovec nam ne upobegel, bez brige. Znaš kaj, ja bih htjela ostaviti dojam, jer prvi dojam je najvažniji, Laura. Sad ja ne znam kaj bi oblekla. Imam dve opcije, ovo je prva. To sam si kupila u Oslu 1997. Davali smo La Bohème. Ao, kak nas je publika primila. Frenetičan aplauz. Ah, tem bi pasati. A sad ću ti pokazati drugu opciju. Vidiš ovo? Ovo je iz jednog skupog butika u Baltimoru. Kaj bi ti oblekla? Baltimor. Dobro, to je onda rešeno. Kaj to ni farsa? Da ja želim ostaviti dojam. Na lumpen proletarijat, tam u nekakvoj selendri. Pa dobro, baka, za sebe se rihtaš da budeš lijepa, tak si me učila. Pa to je istina, ali mene je grozno strah. Čega? Pa svega. Selitbe, promjene, budućnosti. Kaj nas tam čeka? Dobro, nisi ja važna, ja uopće nisi važna, moj život je prošao, ja sam svoj život lijepo proživjela. I naputovala sam se, i napjevala sam se. Mogla sam i više da se ni dogodilo ono kaj se dogodilo. Imala sam svog Nikolu, dušo, ali za tebe me je strah. S kim buš se ti tam sastajala, s kim buš se ti družila, kaj buš ti tam delala? I za Almu i s tim nesposobnim Krešom. Ah, kaj bomo mi delali u toj selendri? Ma, baka, pjevat ćemo, smijat ćemo se, ne boj se. Moramo se požuriti da ovi ne pošize, daj. Ajde, daj da ti pomognem staviti periku. Joj, hvala ti, dušo. A kaj bi ja bez tebe? Samo moramo se požuriti, zbiljam je roviti. A, nego Vrtovec povegel. A je siguran da je on? Je li 100% siguran da je to on? Dobro, dobro. Dobro, uvezi smo. Ajde. Evo još malo pa nijedne žilice. Biće Domagoj zadovoljan. A šta si se ušutio? Musa kupuje stanove po centru. Više silom nego milom. Musa? Kralj Frankfurta? Bivši kralj Ljubavi. Bivši. Zakoračili nogom u Njemačku, gotov je. A nije baš pametno kralju u njegov ulazit, pa makar bio bivši. Osim toga, ti stanovi su nesigurna investicija. Jeste vidio zakon? Koji zakon? Pa država, kad subvencionira sanaciju, onda stavlja plombe na nekretninu. Znači, 5 godina ne smiješ prodavati. Ako prodaš, onda vraćaš sve pare. Šta si zaradio, koliko si zaradio, sigurno nisi dovoljno zaradio. Ma to se da premostiti. U nas svaki zakon, još dok ga pišu, stave rupu. Samo je treba naći. A možeš li ti Musu premostiti? Josipe, u Vrtovcu smo izvan ruke. Niti tko zna za nas, niti tko pita za nas, i smo kome zanimljivi. A imamo više nego dovoljno, za 3 života. Od viška niko glava ne voli Ljubavi. Boli ako ti je razbio. Tvrda je ovo glava Ljubavi, još je niko nije uspio razbiti, a probali su mnogi. Sjećaš se? Sjećam se. Koliko ljudi, koliko ih još treba doći, bude i neoženjenih. Niš me nemoj, mama, nek dobro gledaj. Nisi jedina bez vjenčanog prstena, a ni najmlađa. Bok, moje dame, bok, Jura. Kaj, zabavljate se, a? Stigo cirkus u Vrtovec. E, da, vama cirkus, a meni glavobolja. Više posla, teža torba, više imena za popamtiti. Ma kakav cirkus, ovo je blitzkrig, okupacija. Zakaj okupacija? Pa pogledaj, gotovani, ljenčine i grebatori, samo grabit znaju. Na to su navikli. Ja bi da mi neko pokloni stan, i to 2 put. Kak 2 put? Zna se koji u Jugi dobijao stan u centru, a sad su i ove dobili džaba. Da bi reč rekla, upala im sjekira u med. Vidi, ovo baš provocira. A nisu maškare. Ovo ne sam da zgleda kak se lendra, to i smrdi po selu. Užas. Jel vam sad jasno? Došli su nas okupirati i još vređaju. Ak ti se ne sviđa, marš natrag u ukradeni stan. Mladi gospodin poštar, kaj vas nisu u školi učili da se starijima obligatno persira, ak me razmete. Nisam ja, gospođo. Da si tu i tam očistite cipele, a? Hodaj i suzdrži se. Nismo još ni došli, već ćeš mi sa svima posvajati. Kaj sam ti rekla, prvi dojam. Evo na, Jura. Sad si me lepo uvalili, kaj sad onda kad im poštu donese? Imaj samo poštovanja, čovječe. Da je meni baba tak spustila, odmah bi joj vrtljak opali. Tri sobe, dnevni boravak, po novom. Kuhinja je totalno opremljena i klime su montirane. Ne, u svakom slučaju bolje od studentskog doma. Bolje, bolje, puno bolje. Evo, kako se to vama čini, Ozren? Daj se, kaj vi ne osjećate vlagu? Ne. Kom ja govorim? Uništit će mi pijanin. A kaj vas briga za to? Ako ga ikad dopeljamo u ovaj pajzu. A doći će, doći. Dok ga ne vidim, ne vjerujem. Krešo, zapiši, treba dopeljati šparket. Evo, evo. Kaj fali ovom šparketu, kaj? I pa nastruje. Na tom se ne mre kuhat. Da, nisam vidio plinske instalacije. Kaj ti ne znaš da postoje plinske boce? Pa kakav si ti muškarac? Jezus. Dobro, i to ću zapisati. Nećeš niš zapisati, nićemo šparhet ovdje vuče. Pogotovo ne dolazi u obzir da mi u stan ulaze plinske boce. Dobar je šparhet, nov je, niš mu ne fali. A tak bomo se razgovarali. Ne, jer je tema zatvorena. Ajde, da čujem, ko će u koju sobu? Laura, ti ideš u najveću sobu. Baka, ne moram ja u najveću. Ja bom si uzela onu s balkonima, a onda vi idete u onu treću, ne? Jesu, tak sam bom se srušila. Krešo, daj reci nek prvo dopeljaju moj krevet. Ovo je za mene danas previše, znaš. Pa dobro, onda moram da, pardon. Da, ajde, legni ti, mama, lijepo legni. Ja, na kaj? Na kaj da se legnem? Mama, odite vi ovu veliku. Ma ne, daj, tebi treba mir za učenje, ajde. Ajmo mi. Tvoj Josip je obećao jednokratnu pomoć, ali ja sam došla vidjeti može li se možda i nešto više. Na primjer? Evo, na primjer, donacija u rabljenoj odjeći ili, ne znam, možda višak hrane iz restorana možete dostaviti u župni ured. Namirnice kojima ističe rok trajanja isto tako, evo, stvarno svaka pomoć bi nam dobro došla. I naravno, puno bi značilo kada bi tvoj Josip, jel, tu financijsku donaciju pretvorio nekako u redovnu, jel, mjesečno? E, ne znam, to ti vidi s njim. Ja ti se muške poslove ne miješam. Ovo za odjeću, to ti mogu pogledati ako ostalo šta dole kod nas u podrumu. Mi ti se ovo iznošenu odjeću šaljemo dole rodbini u Hercegovinu. Za hranu sumnjam. Čardak mijenja jelovnik, ide se na ove skuplje, egzotičnije namirnice. Siromašni nisu navikli, to jeste, šta ćeš? Dobro. Razumijem. Ajde, da ne misliš da sam tvrda srca. Evo, izvoli. Napisat ću potvrdu. Ma ne treba. Meklijeva ne zna šta radi desna. Ne treba ni Josip znat. Ajde, šta je? Sjedi još malo, ajde. Ma, da se ispričam. Nije baš, evo, imam baš... Ajde, vidi ove kolačiće, ovo mi je moj mislio napravio. On ti to sve zna. Aha. Kiš zna. Ajde, uzmi. Da, sad ćemo probati. Vrtovec. Čekaj, ti stvarno nisi nikad čula za Vrtovec. A Maja, Maja. Niš, razpakiramo se, smjestimo i sjedemo na taksi. E, danas ti biraš klopu. Pa daj može nešto drugo, molim te, suši mi na nos, već izlazi, ne znam, burger, pit. Dobro, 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 gledam se, dobro. Dobro, budem. Pusa. Volim te. Pozdravljate, Maja. Hvala. Mama, kaj je spika s tim Vrtovcem? Zakaj ti je to toliki bed, ono, ko da nas provodi ideš? Ma, duga priča. Pa, dobro, imamo vremena. Ajmo možda zgraditi. Ma, jednom sam Jednom sam već pobjegla od tamo. Dobro. Zakaj? Ljudi obično vole kvart u kojem su se rodili, ne? Pa ono, ne mreš voljeti baš mjesto gdje se osjećaš kao stranac. Gdje se svaki tvoj potez krivo tumači, gdje te niko ne razumije, ni obitelj, ni susjedi, ni prijatelji. Mislim, nisam ni imala prijatelji u Vrtovcu. Dobro, to zvuči dosta tvrdo, da? Pa da, bilo je. I onda sam pobjegla da se spasim, ne? I sad se vraćamo tamo. Nije mi sve jedno, kužiš? Kužim, da. A dobro, evo, ali te zanima kaj ja mislim? Uvijek. Gle, realno, nemam mi da ti paničarić bez veze. Iz ono prošle gro godina od kad si otišla iz Vrtovca. I znači ono par pol te ekipe, susjedi, šatro, prijatelji. Njih više nema, ono, pomrli, odselili se, kaj ja znam. A ovi koji su ostali pa imaju svoje spike, probleme i mislim, zaboravih za tebe. A gdje se uopće isjećaju? Pa u pravu si, da. Mislim, da. Da, prošlo je puno vremena, stvarno. Što se i vidi iz priloženog. Ti se sad ponašaš kao odgovorni roditelj koji tješi svoje dijete. Pa ja to čekam godinama, mama, da ja budem. Evo, sad ti ko odgovorni roditelj zapovijedam, pusti nešto da svira, izbaci se iz tog beda ili ću ti uzeti mobitel. To ti je bila najgora kazna kad si bio dijete. E, da ti otkrijem, ja bi uzeo tablet i smijao se kak ste naivni. Jao, da ja tebi otkrijem, ja sam znala za tablet, samo sam se pravila naivna. Stvarno? Znači, samo stari nije znao. Ne znam, pitaj ga. Kaj je smiješno? Pa da. Znaš kad bi mi ko klincu za kaznu uzeli mobitel? Da, pa to je jedino funkcioniralo, ne? A, nije baš. Zaboravili ste na tablet. Fakat. Kako smo tablet zaboravili? Ne znam. Okej, jako smiješno. Viš, idemo do starog stana po stvari, pa za Vrtovec. Ovo ide Kovačima, adresu znaš? Imamo za Čakmane. Tako je. Ti ćeš do Kisića i gospođe Valerije. Molim te, podgrijoj je ručak jer neki dan je zadrijemala i skoro stan zapalila. Nema problema. Dobro. Ništa, onda ćete se vratiti po sljedeću turu. Ja ću taman složit. Može? Ali nećemo stići po škole. Dobro. Stavite maske za svaki slučaj. Moja doma ostala. Imaš možda ti? Sumnjamo. Pogledat ću. Čekaj, možda ja imam rezervnu. Vidim, radi se, bravo, bravo, tako treba, svaka čast. Nešto ste izgubili? A masku sam zaboravila. Ne, ko za peh nemam ni ja. Ajde pogledaj tamo u futrolu od gitare. Tu su... Odlično. Za spas u zadnji čas nazovi 0800 Mihovil. Posovke su se javile, kasne, gledaju dolazak novih stanara. Ha, zabavnije od televizije. Za pola sata su tu, valjda. Jeste vi za ručak? Pola sata je taman da složim karbonaru. Pravu, talijansku. Hvala, ali ne stižem. Taman imam pola sata da složim ove pakete i da ih odnesem. Djeca ne mogu jer moraju u školu. Dobro, skupa ćemo. Da ne nosite sami. Ma, možda bolje da ostanete tu. Mislim, žene bi mogle doći pa ako vide da nema nikog, okrenut će se i otići. Da. Možete mi pomoći oko paketa. Tu ćemo staviti namirnice, a ovdje ćemo odjeću. Dobro, da ti ja to onda stavim u pečnici ili da stavim u frižider pa ćeš se zgrijati. Dobro, kako hoćeš, ja ti sam velim. 27 stupnjeva stvaraju bakterije. Dobro, ajde, bok. Mama neće doći na ručak. Ni tata, zagužvala mu se na poslu. Karla kupuje šminku. 105 repriza. Naš sam genijalan dućan, još sam ovaj ruž i... Stop. Evo sad kreće repriza Petrinog predavanja o ženskoj objektivizaciji i nesvjesnoj kupovini zbog big data algoritama. Ja ti neću dva put ponavljati očito, ti ako si shvatila si. Nego? Jesi već kupovala na tom? Nisam. Jesi se registrirala? Ne. 15% popusta pri prvoj kupnji uz registraciju. Samo treba čitat. Fakat? Da, jutro si dolar pao, znači 6,5. Znači, ušparala sam ti 37 kuna. Hvala. Tu se zahvali. Zaokružena 40. Ja idem baki odnes ručak. Vidiš? Bravo! Hvala. Hvala ti, Slavica. Ništa, šesti kat, stavim 63. I da je uzmi nosi. Dobrodošli u Vrtovec. Hvala. Ej! Ne, Bongo, sjedni, Bongo. Bongo, sjedni. Nećemo se ljubiti na prvom dejtu. Sram se. Ej. Oprostite, molim vas. A neće Bongo ugristi. Nije nikad nikog ugrizao, ni mačku. Inače, on zna i bez uzice, ali uzicu mi je dao gospon Zubara i zamolio me da mu stavim. Jako slušam gospona Zubara, zato jer je dobar, baš je jako dobar i voli pomagati drugima i meni i jako voli Bonga. A kak se zove taj dobri Zubar? Petar. Petar Galić se zove. A ja sam Oliver. A dobro, ne smijemo se rukovati zbog ovog virusa. Dunja, drago mi je. Jel treba pomoć to? Ja isto volim pomagat ko gospon Zubar. Hvala, dečki će to riješiti. Bilo mi je drago. Bok, Bongo. Reci bok. Odi, dođi. Ne sramoti tako, pa Dunja. Zašto si to, kako si to ponašaš? Dođi. Sad. Znaš što, ne može ujutro. A da, malo mi je grubo što ću Sabini reći. Znam, ali... Dobro, daj požuri! Evo, Ljubavi, samo sekundu. Dobre, ajde, dolazim. Otvori, tata! Evo me! Oprosti, Ljubavi, moram sam... Ne želim znat zakaj se zaključavaš s mobom u kupaonu. A još manje želim razmišljati o tom kako smo doma imali 3 kupaone. Ljubavi, idem ja bacit školac. Šta je sad? Idi kud doćeš, samo mi novčanik ne diraj. Kad bi ja znao di ti držiš novčanik. Oprosti. Ajmo, čitaj. Prestani po uhu kopat. 132.000 i nešto plus 600.000 i nešto. Ne možeš nešto, matematika je u preciznosti. Bla, bla, bla. Tin, koncentracija, ajmo. 9 i 7 je. 16, koliko dalje? 6. 1 dalje. Kaj si živčana? A kaj si ti praviš bedast? Ajde, mir, računaj. Ja ili Petra? Ajde ti završi za danas, molim te. Ali ti ćeš sutra sam vježba, dobro? Zašto ona odmah nije sve, a ne da svo troje gubimo vrijeme? Ne kužim, kad s bakom igraš Šustera, računaš ko kompjuter. Šuster je bitan, a ovo je... Kaj je nebitno? Evo, izvoli. Ajde. Zube prat, piški ti spat. Ponekad je nemoguće. Ponekad je podnošljiv, uvijek je nemoguće. Čega ne odgajate dobro, ne učite ga samostalnosti. Pa dobro, mali, ide tek u 3. razred. Viš da je dovoljno velik da zna iskoristiti situaciju. Gledajte, ne grdim, ja ti sam velim. Primljeno na znanje. Nema nešto puno svita ovdje, a? Ne zabadaj nož tamo gdje mu nije mjesta. Sjedi. Ovo bi ti mogli biti najvažniji razgovori u životu ikad. Ako budeš pametan i budeš surađivo. Ti znaš da ste nas uradili, šta treba? Povezat ćeš me s Musom. Nemoj. Pazi, ne znam čovjeka, a znam da je opak tip. Ja bi rađe njega iskivira. Nema iskivaža, Rako, nema. Upoznaj ga kako god znaš i umiješ. Idi preko ovog tipa kome si potpisao kuću ili preko njegovog advokata. Ne zanima me kako ćeš. Moraš stupiti s njim u kontakt. I šta onda? Dogovorit ćeš mi sastanak. I ovako ćeš mu reći. Imam ozbiljnog čovjeka sa ozbiljnim poslovnim prijedlogom. Kakav prijedlog? To nije tvoja briga. Dobro. Šta ja imam to? Jackpot, moj Roko. Jackpot. Ako se sve dobro posluši, možda vratiš kuću. U tom slučaju, gazda, računaj da ću iskini na teren. Ka frfa, mužini, svaki start, tuta forca. Imaš još jedan poslovni zadatak. Promuvaj se ovdje među ovima iz centra. I vidio će li neko proda stan. Ako ima kandidata, odmah mi šalje. Može. A tu opet meni neki postotak, je? Kako da ne? Za svaki stan koji povoljno kupiš, šansa da ti ošarafim glavu smanjuje ti se 5%. Pošteno? Pošteno, gazda. Da, sad kad smo odobri, ajmo nešto popiti. Ajde. Vozi sad, ajde. Pićemo ako ovo dobro odradiš. Nešto zanimljivo? Pravilnik mjesnog odbora iz 93. Jel možeš vjerovati? To dok mi je stari bio još predsjednik mjesne zajednice. Hoćeš prihvatiti Matinu ponudu? A zakaj? Sve bi bilo isto. I dalje bi hvatao mucice po vrtocu, skupljio pesje drekice, mirio zaračene. Samo bi se natovario dodatnu birokraciju na glavu. Pa ne znam, ne bi bilo isto. Pogotovo ako Pavića imenuju. Ako? Ma daj, ne budi naivan. On će izlobirati da mu ponude i onda neće sekundu premišljati. Onda kad dobije političko zaleđe, Vrtovec, papa. Joj, a gora si od Mate. Ne, samo sam realna. Prihvati. Ne bih htio završiti ko stari, eto. A nećeš. Iako si od Zvonka pokupio to da brineš o drugima. Dosta mi je obiteljskog domkihodstva. Viš, ja mislim da se ovo događa s razlogom. Da ispraviš nepravdu koju su napravili tom tati. Ajde, prespavaj pa odluči. Znaš šta mi je Petra danas rekla? Da smo razmazili Tina. A možda smo ih svo troje razmazili, a? Ne, nismo. Dobri su. Mušićavi, svako na svoj način, ali dobri su. Razmišljala sam o Vesni. Evo vidiš, ni iz nje nisam uspio ništa iščupat. Još jedan poraz Don Kihota iz Vrtovca. Ali zato Sančo Marija Panza uskače. Tebi se nije otvorila, ali meni možda hoće. Žena sa ženom lakše razgovara. Ozren, dugo čekaš? U Vrtovec idemo je. Da, ti si dobio svoju garsonjeru, a ja svoju. Ali na istom smo katu. A gdje su vam stvari? Jučer smo ih spakirali u kamione, sjećaš se? Već su tamo. Što je u ručniku? To sam noćas štema izlom. To me podsjeća na dom. Spreman za avanturu. Idemo. Pazi. Dođi. Tu. Hvala. Pazi, unutra. Pazi glavu. Paziš? Da. Dobro. Idemo u Vrtovec. Dobar dan svima i hvala na odazivu. Hvala i gospodinu Mučalu, državnom tajniku Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Suradnja gradske uprave i njegovog ministarstva prošla je doista kvalitetno i učinkovito. Usudila bih se reći napokon, jer naši u potresu stradali sugrađani doista su predugo čekali da im se konkretno pomogne. U ime gradonačelnika ja se ovim putem ispričavam i zahvaljujem se na vašem cijenjenom strpljenju. Kao što znate, Ured gradonačelnika zalaže se za decentralizaciju. Pa u skladu s takvom politikom, sada je pravi trenutak da vam se obrati predsjednik vijeća četvrti gospodin Mate Pajalić. Hvala Tamara. U ime četvrti osobno zaželio bih toplu dobrodošlicu novim stanarima Vrtovca. Naravno, naši tek pristigli susjedi imaju mnogo upitnika i dilema. Dozvolite mi da budem malo intimniji, topliji. Dragi stanari razrušenog centra, Vrtovec je vaš novi dom, sigurna luka u kojoj ćete napokon pronaći mir nakon traume potresa. Tu ćete se odmoriti, skupiti snagu i spokojno dočekati sanaciju vaših zgrada. Vrtovčani su ljudi velikog srca koje od danas kuca i za njihove nove susjede. Pitanja? Jesu li svi čije su zgrade označene neupotrebljivima zbrinuti? Da, apsolutno svi. Ova pomno planirana akcija imala je 3 cilja. Da se oslobode studentski domovi, da nitko ne ostane na cesti, ili, ne do Boga, opasnost i pogibelj. Ja bih rekao da su sva 3 ispunjena. Kažete da je akcija planirana i da su svi zbrinuti. Tako je, odgovorno to tvrdim. Prema mojim informacijama postoji još puno obitelji koje su u neriješenom statusu. Vaš komentar? Ne znam od kud vi izvlačite informacije. S terena. Gledajte, akciji se pristupilo ozbiljno. Dozvolite, molim vas, tko radi taj i griješi. Da, moguće je da nezbrinutih ima i ja ovim putem pozivam sve nezbrinute da se slobodno jave i to će biti riješeno. Isto tako molila bih i vas da mi pomognete i da podijelite sa mnom informacije s terena. Rado. Gospodine Mučalo, jesu li svi privremeni došli i smještaju u studentskom domu ili ima i iznimki? Pa gledajte, većina je stigla iz doma, no međutim nekolicina naših sugrađana je svojeglavo ipak ostala živjeti u tim stanovima označenima kao opasni za život. Mi smo promptno reagirali jer je sigurnost naših građana najbitnija. A po kojim se kriterijima birao zamjenski stan? Da li se gledalo na materijalno stanje i vlasništvo na drugim nekretninama u Zagrebu? Iz Gradske TV uvijek kontru udarate. Kad se radi nije dobro, a da nismo ništa napravili, razapali bi nas zbog nečinjenja. Niste mi ništa odgovorili na kriterije? Procedure su jasne, transparentne i svima dostupne. Tražite negativu tamo gdje objektivno nema. Bilo bi bolje kad bi mediji surađivali, pomogli da adaptacija doseljenih prođe dobro. Gospodine Pajalić, mediji su slobodni i ne rade po direktivi politike. Ili vi možda mislite da bi trebali? S nama je i fra Mihovil. Vjerujem da će i crkva dati doprinos da se privremeni u Vrtovcu osjećaju kao doma. Također ćemo u najkraćem roku ustrojiti mjesni odbor, što je još jedan dokaz da su i četvrti grad i država sustavno pristupili preseljenju. Time bih i završio konferenciju. Hvala na interesu. Časno, vi ćete na televiziji. Jednom je Pavić u kavu. Dolazak privremenih je šansa za Vrtovec. Više je izazov nego šansa. I to je izazov koji nam je nametnut. Maja, nisu se Marija. Navijeg. Jesi razmislio o mjesnom odboru? Ma nisam još, važem. Vrijeme curi, odustaneš li, stavit ću nekog drugog za predsjednika. Nerado, ali morat ću. Ako se mene pita, nema boljeg čovjeka. Potpuno se slažem. Molim te, odluči. Karakter se gradi kroz izazove. Bilo da ih sami odaberemo ili nam ih život donese. Ajde, prihvaćam. Ajde. To, Petre. Moram Jurić, obveze. Evo ga. Čujemo se pa se sve dogovorimo. Ajde. Biće to dobro. Čestitam. Mudra odluka. Pa to ćemo tek vidjeti. Pa se trem da te ne srušim. Gospođo, a namještaj? U kamionu su još samo slike i knjige, ne? Važno si odrediti prioritete. A u kojoj ste fazi s gospodinovim stvarima? To je gotovo. Sve smo unijeli, da. Možete doći sa mnom trenutno? Može. Samo veste. Može. Budite ljubazni pa to posložite. Kauč, naravno, do kraja. I molim vas, izvadite stvari iz kutija. Ej, jesi se snašao? Od prilike. Daj da vidimo. Polako. Pazi. Kupaonica. Dobro. Svjetlo. Vidiš? Zapamtio? Svjetlo. Bravo. Zapamtio. Dalje. Ovo je... Ne. To nemoj dirati. To nećeš ti sam. Idemo dalje. Dakle, kuhinja. Dolje idu lonci i tave. Gore čaše i tanjuri. Dobro? Da. Šporet ćemo kasnije istražiti, može? Može. Eleonora. Reci. Molim te, ostani tu dok oni to slože. Da, naravno. Jesi za čaj? Da mi šporet odmah riješimo. Da. Evo. Fino te je, Boga mi, Ivo, ispreskakala. Ali sam joj ispustio. Čuj me, formiramo mjesni odbor. Ajde. A koga si mislio za predsjednika? Petra. Kako baš tog daveš? Pa ima niko bolji? Trebam nekog kome ljudi vjeruju i koga vole. Ti taj nisi. Da se ne lažemo. Tebe se boje. Bude li problema s Petrom, javim i riješit ćemo to. Samo ga nemoj rušiti. Previše od mene tražiš, prijatelja. Zaboravio si koliko sam za tebe napravio. Pamtim, Joso. Cijenim pomoć. Ne mijenjam tim. Zato sam sad tu da dogovorimo ravnotežu u odboru. A što misliš da se ja kandidiram, a? Ne bi išla, jel? Ne bi ni on pristao. Ali nekog od sinova ti možemo uvaliti. Ti odluči kojega, na meni je da ga uguram. To ne može odbiti. Još to igraš, Mate? Još to? Jesmo se dogovorili. Ajde, što bi više? Bombonjeru? Dogovoreno. Evo, miso šalje da probate. Baba ganuš sa čipsom od slonutka i kurkume. Dobar tek. Šta je ovo? Dani Libanona u čardaku. Možeš povesti ženu, djecu, punicu, svrsteku, samo dođite. Evo, još je toplo. Ja sam već jela. A ti bi se baš mogao malo naspavati, znaš. Podočnjaci su ti do brade. A kad? Evo, pojedem ovo i trčem kolegici iz posla složit struju. No da. A šta će? Daš mi malo kruha, molim te. Evo sad ću. Ema ne, ovako ću. A di je Jako? A to ti ja ne znam. Ni di je, ni s kim je, ni što radi, ni kako mu je u školu. Kad dođe doma, najede se i onda klis u sobu ili brisne van. Rijetko kad pričamo, kad kaže nešto, to je obično nešto drsko. A najgore mi je to što me zove po imenu. Nema šanse da mi veli teta. Ti moraš, Zlatko, porazgovarati s njim. Mogu probat. A ovo malo što se vidimo, slabo priča ide. Ama. Ej, ni meni ne kaže tata. Pa znam, ali to ne ide u dobrom smjeru. A do godina je, ajde. Sjeti se kakav sam ja bio sa 17 i kako sam se znao kačit sa starim, a? A dobro, i ja s mamom malo. Bilo pa prošlo. Sve prođe. Pa to me najviše ždere. Burka, aj, Žiku trebuje. A pa Gabriela je dobra, aj, gledamo. Koji Gabo? Pa kaj nije, gledamo. Ružnije od one što mi kemiju predaje. Ali sad ću isterilizirat, pazi ovo. Tipa ono... Kufulje. To je dobro. Taksi grda da je zbog tebe korona. Stavi one smajlije šta regaju. To je dobra ideja. Jedan kušiš kao... Koji iz centrke su došli. Vidi ga. A da, pa prošla mi je kroz noge, tatica se mazi. Tatica mazi, moje dete iz centra, pa da. Ja je tebi kupim prijatelji u centru, mi živimo u centru, kupimo ti hudicu u centru, sve ti kupimo u centru, jer je centar dobar. Mamica isto to voli, mamica voli svoga dete. Voli centra dete, jer mamica isto kužiš, ide tako speglano kosijom samo u centru. Kakvi papci, odvrat, i ono, strašno nešto bilo smo. Nije papak. Kaj nije papak? Samo mu je teško. Buras, kaj se s tom dogodilo? Ne kužim, kad si ti postao takva mimozica? Nema ničega. Još bolje. Nema krivičnog djela. A gle, svaki riješen slučaj je dobar. Šta misliš da ćeš napredovati? Ajde, brate Mijo, kad ćeš se ti opametiti? Ajmo. Šta misliš o ovima novima što su došli? Ne volim ove centre. Zašto? Bila je jedna mala iz Haulikove, dobro je bilo, pucalo se na sve. I otišli smo mi na večeru. I sve je išlo super, dok ja nisam rekao da sam policajac. E, onda se naglo ohladila, otišla na WC i nije se više vratila. Ti si stvarno... Stvarno si, brate, glup. Pa nije pobjegla zato što si policajac, nego što si ružan. A, ti si mister univerzuma, pa svaka žena koja te vidi skida gaće. Pa, ja sam od svake dobio, je. Da, iako je znala tko sam, ništa sam. Što si stao? Misliš da se to ne isti? Mnogo ljudi ovdje motaju škiju. Da, škija se ne mota s ovakvim filterom. Ne mota? Jesmo mi to naši trag? Boga mi jesmo. Jesmo mi dobri policajci? Opako dobri. A što rade opako dobri policajci kad nađu trag? Odu u Honolulu na piće. Pripreme zasjedu. Da. Honolulu na piće. Ajde dođi samo vidim. Donijela sam pivo. Vesna. Preksinoć. Ne sjećam se baš svega. U redu je. Ej! Čuj, neću skoro doći. Za sad se nalazi čovjekom za ordinaciju. Idemo na večer, ono, ne splatim se dolaziti pa odmah vraćati. Okej, nema frke. A Vid je doma, jel? Kod Maje, prespavač. Kak mi čudno za Vrtovec reći doma. Ti si dobro? Sigurno? Jesam, da. Ajde, držim fige da ta večera dobro prođe. Ajde, hvala. Pustavljam te. Ajde, na tebe. Trčiš? Evo, živim, opet. Ej, potres, a? Ste gadno stradali, a? A ono, prilično, da, i stan i ordinacija. Žao mi je. Kaj, koliko je prošlo, ono? 21, 22, sigurno? 23. 23. Skoro sam pogodio. Ti? Još uvijek trčiš, nisi odustao. Da. Žniranac. Hvala. A niš, vidimo se onda. Da, vidimo, ajde, bok. No.